protuepidemijske mjere uz cijepljenje koja je naravno najvažnija mjera, pa onda naravno i ta booster doza, dodatna doza za sve one kojima je prošlo otprilike 6 mjeseci od primanja druge doze i tu pozivam još jednom sve naše građane koji su se cijepili, dakle ovi koji imaju povjerenje prema cijepivu, da ne oklijevaju, nego da se zaštite. Ukoliko im dolaze do pada antitijela, manje su zaštićeni. Prema tome to radi i Svjetska zdravstvena organizacija, o tome sam govorio nešto jutros na vladi. A što se tiče ostalih mjera, moramo biti oprezni, dakle i maske, i prozračivanje, i higijenski, i svi elementi koji su cijelo vrijeme na snazi. A dalje očekujemo preporuke HZZ-a i Ministarstva zdravstva i to treba s najvećim oprezom uzmeti u obzir.